Zdravo, dragi učenici i učitelji, vaš knjižničar Dejan pri telefonu. Nadam se da ste zdravi, nadam se da ste siti i nadam se da ste odradili svoju jutarnju tjelovježbu. Prije nekoliko dana stigla je obavijest od ministarstva i od Carneta kako je zbog velike zasićenosti Microsoft Teams, koji većina škola koristi za nastavu na daljinu, preopterećen i kako nam savjetuju da videe i druge materijale i videokonferencije održavamo putem drugih servisa. U tu svrhu ja ću vam danas predstaviti online alat Zoom kojim možete raditi video pozive i održavati videokonferencije. Prvi korak, kao i obično, nam je naša Google tražilica u koju ćemo upisati Zoom. I imamo ovdje video conferencing. To je rezultat koji nam treba i na njega ćemo kliknuti. Prihvatit ćemo kolačiće. I sada nam se otvorila početna stranica Zooma. Za razliku od Teamsa, Zoom nema opciju korištenja na hrvatskom jeziku, tako da ćemo se morati snalaziti sa engleskim. Prvi korak nam je ovaj ovdje Sign Up. Sign In je opcija koju ćemo koristiti jednom kada izradimo svoj korisnički račun i kada ćemo se prijavljivati sa postojećom lozinkom i korisničkim imenom. Sada za prvi put kliknut ćemo na Sign Up. Dakle, na ovom dijelu upišete email adresu pomoću koje ćete se registrirati. Ona može biti vaša skole.hr email adresa ili bilo koja druga koju koristite. Ovdje nas pita želimo li primati obavijesti od ove web stranice. Ja ću u ovom slučaju prihvatiti. I sada ću otići na svoju mail adresu i provjeriti mail koji su mi poslali. I ovo je mail koji sam dobio od Zooma. Klikom na Activate account potvrdit ću stvaranje svog korisničkog računa. I ovdje ću unijeti neke svoje osnovne podatke. Pošto već imam korisnički račun izrađen pri Zoomu, ovdje ću unijeti nasumično neko ime i ovaj korisnički račun ću kasnije izbrisati jer ovdje ga radim samo za potrebe ovog videa. Ovdje ćete unijeti lozinku za svoj korisnički račun. Ona mora imati barem 8 znakova, mora imati barem jedno slovo, mora imati barem jednu brojku i treba sadržavati velika i mala slova. Lozinku koju ste pisali potvrdite još jedan put ovdje dolje. Nastavimo dalje. Ovdje možemo poslati poziv na mail kolegama koje želimo da koriste Zoom skupa sa nama. Ovaj korak ćemo sada preskočiti. Skip. I naš korisnički račun je sada izrađen. Ovdje možemo pokrenuti jedan probni razgovor, probni sastanak, kako bismo se upoznali sa načinom na koji Zoom radi. I ovdje će nam također pokrenuti i instalaciju Zooma za računalo, kako ga ne bismo morali koristiti putem našeg internetskog preglednika. Instalacijski paket je automatski preuzet ovdje dolje i klikom na ovu oznaku možemo ga pokrenuti. Nakon instalacije pojavila nam se ova ikona ovdje dolje male kamerice.
Klikom na nju, pojavit će nam se prozor za pokretanje video poziva u Zoomu. Ovdje sada nas nudi da sa Zoomom povežemo mikrofon svog računala. Ovdje ćemo mu označiti da mu to dozvoljavamo. I ovom kvačicom ovdje označavamo da nas ne pita svaki put za dozvolu. Tako da dozvolit ćemo mu da nam poveže mikrofon jer nam je potreban. I sada kada se program instalirao, ovdje dolje nam se pojavila ova kamerica. Klikom na nju, otvorit će nam se ovaj prozor i sada koristimo Zoom na svom računalu, a ne gore u svom pregledniku. Još jednom se moramo ulogirati sa svojim korisničkim podacima. Kliknut ćemo na Sign in. Ovdje ćemo unijeti email adresu na kojoj smo izradili, pomoću koje smo izradili svoj korisnički račun. I lozinku. Klikom na sign in, uključujemo se u Zoom. Ovo nam je sada početni ekran. U slučaju da neko drugi, neko od naših kolega pokrene sastanak na koji smo pozvani, imat ćemo mogućnost da se pridružimo tom sastanku pomoću tipke Join. A ako mi želimo pokrenuti sastanak, kliknut ćemo na New Meeting. I ovako izgleda početna stranica kada početni zaslon kada je sastanak pokrenut. Ovdje je sve plavo zato što je moja kamera uključena, ali je prekrivena trenutno i ne prikazuje ništa. Ako ne želite da vaša kamera radi, da vas se vidi na sastanku, kliknemo ovdje dolje na kameru. Kamera je isključena i ovdje stoji samo naše ime i prezime. Trenutno smo sami u sastanku. Ako želimo dodati ljude, kliknut ćemo na invite i upisati naziv našeg kontakta, osobe koja ima izrađeni korisnički račun u Zoomu i dodati u sastanak. Ja trenutno nemam nikoga jer je ovaj korisnički račun potpuno nov, ali sa duljim korištenjem vaš broj kontakata će se povećati. Tijekom sastanka, dakle na glavnom ekranu će nam biti prikazane sve osobe koje su u sastanku. Ako ne želimo sudjelovati u sastanku nego ga samo pratiti, klikom na mikrofon, možemo isključiti mikrofon i na taj način ništa sa naše strane se neće čuti unutar sastanka. Kada želimo pričati, uključimo mikrofon i ubacimo se u raspravu. Sastanak ima i svoj chat u kojem se možemo dopisivati bez da se ubacujemo u sam sastanak. I na sastanku možemo dijeliti svoj zaslon. Ovdje nam nudi više opcija. Možemo podijeliti kompletan zaslon i prikazivati sve što nam se događa na zaslonu. Ili možemo pokrenuti samo neki od programa koji nam rade u pozadini. Naprimjer Chrome ili Teams u mojem slučaju. U tom slučaju vidjet će se samo taj program, a ne kompletan vaš zaslon i stvari koje imate u pozadini. Također, opcija nam je i whiteboard. Pokrenemo li nju i kliknemo na share. Dobit ćemo jednu ploču koja je vidljiva svima koji su u sastanku i po kojoj možemo pisati. Možemo dodavati i simbole. A kada smo napisali sve što nam treba, makar bio to i tekst, kada smo napisali sve što nam treba, dolaskom na koš za smeće i clear all, izbrišemo sve što je nacrtano i možemo krenuti opet. Kada smo završili sa korištenjem whiteboarda ili bilo koje stavke koju smo dijelili, klikom na
povlačenjem miša skroz gore otvorit će nam se ovaj izbornik i klikom na Stop Share prekidamo dijeljenje svog zaslona i vratili smo se natrag u sastanak. To je to za danas. Ovo su osnove Zooma, kako ga instalirati, kako ga koristiti. Kao što sam rekao, Zoom je potpunosti besplatan. Ukoliko radite video poziv sa jednom osobom, jedan na jedan, on može trajati neograničeno. A ako u pozivu imate između 2 i 100 osoba, maksimum trajanja je 40 minuta. Tako da ne možete imati neograničene sastanke, ali čak i da vam tih 40 minuta nije dovoljno, ništa vas ne sprečava da ponovno pokrenete sastanak i dobijete novih 40 minuta. Evo još i kratka uputa za učitelje kako pokrenuti sastanak i podijeliti ga sa svojim učenicima bez da oni moraju registrirati korisnički račun na Zoomu. Otvorimo Zoom na svom računalu, za ovo mi trebamo imati svoj korisnički račun. Pokrenemo New Meeting i na ovoj dolje stavci Invite, kliknemo na nju. I ovdje dolje imamo Copy URL. Ovo nam je oznaka za kopiranje linka koji će učenike dovesti na naš sastanak. Kliknemo na taj Copy URL, otvorimo Teams ili koji god već program koristimo za komuniciranje sa našim učenicima i u Teams se samo zalijepimo taj link u poruku kojom ih pozivamo da se pridruže našom sastanku, našem predavanju. I klikom na taj link učenici će doći do vašeg sastanka i moći pratiti vašu nastavu.